moram reći da gotovo u cijelosti bih potpisao raspravu koju je prije mene vodio kolega Bubalo i slažem se sa konstatacijom da u suštini HNB se izgleda pretvorio u analitičara ili kako mislim da ste upotrijebili izraz statističara zbivanja u Hrvatskoj. No počet ću s nečim što nije direktno vezano uz izvješće Hrvatske narodne banke, ali je itekako vezano uz stav HNB-a, odnosno čelnih ljudi HNB-a prema situaciji u Hrvatskoj. Prema medijskim napisima, znači ograđujem se, ne mogu utvrditi da li je to istinito ili nije, ali od 1.7.2013. godine guverner HNB-a je plaćeniji državni službenik i od predsjednika države i od premijera i ima plaću od 34.000 i nešto kuna neto. Prema istim tim izvješćima uz plaćeni trošak od gotovo pola milijuna kuna izbivao je preko 120 dana samo u 2013. godini, što je otprilike 1/3. Pri tome bio 3 puta u Americi, 4 puta u Aziji, 5 puta u Londonu, obišao cijelu Europu. Iz toga se ne da naslutiti da je Hrvatska, da u Hrvatskoj narod živi loše i da je nama loše. Poziva guverner na provođenje strukturnih reformi, krenuti u drastično rezanje državne potrošnje i poticanje inozemnih investicija. Ja vjerujem da bi se s ovim načinom mogli složiti apsolutno svi, ali samo načinom. Problem je u tome što kad naš guverner spominje ta rezanja, onda se u stvari zalaže za smanjenje broja zaposlenih u državnoj i javnoj upravi. A 161 tisuća i nešto malo više zaposlenih u javnoj upravi su zaposleni u znanosti, obrazovanju, zdravstvu, socijalnoj skrbi itd. Gotovo sam siguran kad spominje inozemne investicije i poticanje inozemnih investicija protiv kojih nismo, da budemo na čisto, da on u suštini govori o privatizaciji svega onog što je ostalo državno i što je u državnom vlasništvu. Kolega Komadina je nema dugo upotrijebio zgodan naziv za svoje stranačke kolege, ja mislim da bi ga on upotrijebio sigurno i ovom prilikom, da je riječ o tipičnom liberalnom tehnokrati. Predstavnici HNB-a su stava da je funkcija ove institucije stabilnost cijena i domaće valute. Ali isto tako možemo konstatirati da je HNB glavni krivac visoke euroiziranosti Hrvatske, jer sve se pretvaralo i pretvara se i danas u eure. A istovremeno taj isti HNB je šutke promatrao agoniju kroz koju su prolazili hrvatski građani vezano u švicarce. Po nekim podacima gotovo 30 milijardi kuna kredita hrvatskih građana vezano u švicarski franak, pri čemu je više od 42% svih stambenih kredita u švicarcima te 47% kredita za kupnju automobila. Vijeće mudraca HNB-a nije se dalo ući u rješavanje ovog problema, držali su se uredno po strani, to nije njihov problem. Istovremeno nalazim u ovom izvješću da je na kraju 2013. godine HNB raspolaže sa 12,9 milijardi eura međunarodnih pričuva, odnosno deviznih rezervi. Te devizne rezerve se drže uglavnom u njemačkim bankama. Negdje sam naišao na podatak da se pri tome ostvaruje kamata na ta sredstva u rasponu od 0,8 do 1,2%. Vanjski dug Hrvatske je negdje oko 46 milijardi
eura, a ako sam dobro provjerio, odnosi se podatak na 2013. godinu, inozemni dug središnje države je oko 8,5 milijardi eura. Čiji novac je HNB pohranio u tim stranim bankama? Nisam ekonomista, ali znam da i među njima ima zagovornika, to se čak čulo i za ovom govornicom, teze da HNB može izvršiti otkup javnog duga u iznosu koji je preko duga središnje banke. Središnje države, pardon. Pri tome se može dogovoriti kamata u iznosu od recimo 2%, što je povoljnije nego što trenutno ostvaruju na inozemnom bankovnom tržištu, i može se, jer to je isto tako dio države, dogovoriti neki grace period, odnosno vrijeme odgode od recimo 3 godine. Zar to ne bi bilo aktivno sudjelovanje monetarne vlasti u izvlačenju Hrvatske iz krize? Meni zvuči logično i ne vidim ni jedan razlog zbog čega to ne bi bilo provedivo. Neki, pročitao sam neke teze da je u tom slučaju potrebno mijenjati zakon o HNB-u. Doduše, pročitao sam i drugo mišljenje, također uvaženih ekonomista koji tvrde da nema potrebe i da je po postojećem zakonu moguće to isto sprovesti. Ako je u pitanju mijenjanje zakona, ne vidim razloga zbog čega se to ne provede. Stvar je znači političke volje. Iako znam da će veći dio javnosti reagirati negativno na samo spominjanje inflacije, činjenica je da se u samom izvješću HNB hvali kako je inflacija koncem godine svela na 0,3%. Podsjećam da postoje, žao mi je nema ovdje gospođe Dalić koja je upozoravala na to, o prisutnosti naših ekonomista, vrhunskih ekonomista u kreiranju ekonomskih politika, ali postoje zagovornici teze da kontrolirana inflacija do 4% može polučiti pozitivne rezultate. Interesantno je da to govore kada, barem sam ja na takve napise naišao, kada analiziraju situaciju u Grčkoj, Španjolskoj ili Cipru. Ali budimo realni, to što se odnosi na Grčku, Španjolsku, Cipar, bojim se da je vrlo, vrlo, vrlo primjenjivo i na nas. Normalno da to nije jedina mjera koja bi se u tom slučaju poduzela i nije to cilj. Ali vrhunski stručnjaci iz ekonomske struke bi trebali zauzeti neki stav oko toga, s obzirom da to, te stave govore ipak eminentni svjetski stručnjaci. Jedan među njima ima i ovih i onih koji se oštro suprotstavljaju toj tezi, ali ima i onih koji tu tezu zagovaraju. Oni koji su protiv te teze su uglavnom stanovišta da je treba pojačane mjere štednje uvoditi, da ne smijemo trošiti više nego što imamo, to je razlog s kojim obrazlažu, no posljedice toga vidimo. Ja se slažem, ne možemo trošiti više nego što imamo. Ali ne možemo ni štediti kad nemamo. A kako stvoriti preduvjete da bi stvarali novu dobit, da bi imali otkud vraćati ovo što imamo? Ako idemo sa klasičnom rasprodajom, kao što je nažalost praksa, onda sutra više nećemo imati ni što prodavati, ni na čemu stvarati novu dobit od koje bi vraćali postojeće dugove. Moram priznati da kada sam pročitao plan 21 Kukuriku koalicije na temelju kojeg je i na kraju krajeva ta koalicija dobila izbore, vjerovao sam da postoji mogućnost i da je
ideja dobra. I tamo su, ako se ne varam, 4 točke navedene kao cilj, kao plan kroz koji će država svojim investiranjem potaknut i ostale investicije i kooperante i unutarnju proizvodnju, ajmo to tako nazvat. No međutim, kao što su i sami članovi te Kukuriku koalicije već poodavno konstatirali, plan 21 je davno mrtav. Kad sam već spomenuo ta zaduživanja, moram podsjetiti na raspravu koja je ne tako davno vođena ovdje oko famoznih 3% državnog deficita i 60% zaduženosti. Pa mogu samo konstatirati ono što je već neko prije mene sa iste ove govornice također izgovorio. Ne mogu tvrditi da su medijski napisi koji su prenijeli informaciju iz stranog tiska, da li su istiniti, ali navodno tih 3% je proizvod odokativne metode. Odnosno, trebalo je izbaciti neku cifru, neki broj, neki podatak i bez ikakve analitike, bez ikakvog izračuna se došlo do podatka od 3%. Da li je zaduženost 60% nešto što je Bogom dano, nešto što je doduše dirigirano, nametnuto, ali postavljam pitanje, išao sam noćas, sinoć listat pa naletim na podatak, zaduženost Japana 200%, zaduženost Italije čiji je premijer Matteo Renzi upozorio da se ne slaže sa mjerama prekomjerne štednje, da njihova zaduženost 135%. Bojim se da mi, ako ne idemo u novu zaduženost, ali zaduženost koja neće biti u smislu kupovanja socijalnog mira i zadovoljavanja određenih skupina ljudi, grupacija, nego u cilju investiranja u proizvodnju koja bi trebala stvarati dobit, onda bojim se da nemamo apsolutno nikakve izglede. Kao prilog ovoj tezi je i ona razmišljanja koje je navodno slučajno pobjeglo ili slučajno od jednog od čelnih ljudi MMF-a da su napravili grešku kod Grčke i da su joj nametnuli mjere prekomjerne štednje koje ne samo da nisu dale očekivane rezultate, nego su ostvarile i kontraefekat. Ovdje je neko postavio pitanje zašto reforme padaju, odnosno zašto ne prolaze, jer reforme su jedino što nas može izvući iz krize. Pa nažalost, zato što ne postoji ozbiljna stvarna volja da te reforme i provedemo. Nego, bez obzira, sad ne osuđujem ni jednu vlast, ne prozivam ni jednu vlast, ali konstatiram da je u ovih 20 i nešto godina povijesti Hrvatske države kontinuitet, mi smo na vlasti, mi imenujemo. I nije bitno što taj kojeg mi imenujemo, kojeg postavimo na mjesto određeno, je totalno zaluto u tu branšu, totalno zaluto u biznisu koji je uletio, ali on je naš i mi njemu to dajemo, kao što otac prenosi na sina, tako mi njemu dajemo, upravljaj s čim želiš, odnosno što smo ti dali. Sigurno da takvim načinom razmišljanja ne možemo očekivati nikakve promjene, a ponajmanje ono što je kolega Bubalo rekao, a ko će vraćati te naše dugove. I na kraju zahvalio bi se, iako nije tu, zahvalio bi se profesoru Flegi koji je sad prije pola sata iznio jednu repliku za koju moram priznati da me oduševila zato što je došla s ove strane i to mi je nada da
nije socijaldemokracija ipak zamrla u redovima SDP-a i vjerujem da ima još ljudi među vama. Završeno je. Hvala vam lijepo. I vama. Idemo na replike. Poštovani zastupnik Krešimir Bubalo, replika. Hvala lijepo. Kolega Novak, složio bih se s vama s onim dijelom kad ste govorili da treba mijenjati zakon o HNB-u, jer ispada da HNB je zakon u Republici Hrvatskoj. Da to ne može biti tako. Ali ono s čim se ne bi složio, to je upravo zagovaranje inflacije, jer u Hrvatskoj postoji dosta kreditno zaduženih stanovnika, ali isto tako i poduzeća, ali svi krediti gotovo su vezani za valutnu klauzulu i sigurno da bi predstavljali problem u otplati u idućem vremenu. Prema tome i ta kontrolirana inflacija koju vi govorite preko 4% mogla bi izmoći kontrole i otići prema nekontroliranoj, iako Hrvatska 2012. imala je 3,4%, prošle godine 2,2%, pa procjenjujemo da ćemo ostati na toj razini, ali svaka nekontrolirana inflacija bi nas odvezla u još snažnije dužničko ropstvo i ljudi ne bi mogli servisirati svoje obveze. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Mladen Novak. Hvala lijepo. Pa kolega Bubalo, prvo ću onome o čemu ste vi o zakonu HNB-u. Ja ne tvrdim da li zakon treba mijenjati ili ne treba, nego sam jednostavno konstatirao da postoje stručnjaci koji tvrde jednu tezu da treba mijenjati zakon da bi se ovo moglo sprovesti u djelo, ali postoje i oni drugi koji tvrde da je po postojećem zakonu moguće to sve sprovesti. Što se tiče inflacije, ja sam rekao kontrolirana inflacija do 4%. I nisam ekonomski stručnjak, ali uzeo sam si za pravo da citiram Nobelovca koji je ove godine izdao knjigu, koji je bio i gost, ako se ne varam, 2012. godine u Hrvatskoj i koji upravo o tome govori. Ja ne mogu reći da ja nešto znam o tome, da mogu ulaziti u raspravu s njim, ali isto tako vjerujem da neko ko je dobio Nobelovu nagradu za ekonomsku znanost ipak ponešto i zna o tome. Hvala. Hvala i vama. Poštovana zastupnica Jadranka Kosor, replika. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, poštovani kolega Novak, nekoliko stvari pa ću pokušati što je moguće brže i taksativno. Što može HNB, što ne može, želim samo među ostalim podsjetiti da smo promjenama Ustava 2010. dodatno ojačali neovisnost Hrvatske narodne banke, dakle to je bio jedan od uvjeta vezan za pregovore za ulazak u Europsku uniju i te promjene su kao što znate obavljene u Hrvatskom saboru konsenzusom. Prema tome, na to smo se odlučili i dodatno smo jačali neovisnosti drugih institucija kao je DORH, USKOK i tako dalje, ali se slažem s vama, sve neovisne institucije ovisne su o hrvatskim interesima i to je nešto što sve institucije povezuje. Oko ovih famoznih 3% i jučer i danas se o tome raspravlja. To su mastriški kriteriji. Prema tome mi smo, kad smo dobili status kandidata kao država, znali za to i mogli smo reći da nam to ne odgovara i nismo morali pregovarati i nismo danas morali biti članica Europske unije, ali smo opet konsenzusom, i to je posljednji konsenzus u Hrvatskoj, kad govorimo o politici, se odlučili na taj put. Kazali ste da ne smijemo, da ne možemo štedjeti kad nemamo, ali ne možemo ni trošiti kad nemamo. To je ono što je, ja mislim, ključ ove rasprave koja se proteže od jučer do danas. Jer mi, i to je problem, nismo naučili štedjeti i kad imamo. Bilo je dobrih godina, bilo je rasta 5%, sjetite se, ako se ne varam, 2003. 5% rasta i tako dalje i naravno i nakon toga i odlična 2008. sa velikim investicijama, ali iz toga nismo ništa naučili jer smo tada trebali štedjeti i ponašati se racionalno i provoditi reforme koje i danas ne provodimo. Ali je problem ne samo u tome što ne provodimo, nego što zapravo nitko do kraja ne artikulira što bi bile te reforme koje bi trebali provesti. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Mladen Novak. Hvala lijepo, pa krenut ću evo sad sa ovim završnim i slažem se u potpunosti s tim, ali da bi to bilo, te reforme, da bi bile stavljene u funkciju uopće onoga što želimo postići, trebalo bi postojati neka strategija
ne samo strategija razvoja Republike Hrvatske koja je primjenjiva, koja je vezana uz okolnosti u kojima živimo. Imao sam prilike sad pročitati strategiju prometnog razvitka, prometa, pa moram priznati da to totalno razočarenje sam doživio. Državne institucije, cilj, s tim ste počeli, apsolutno se slažem da sve državne institucije treba upregnuti, trebaju biti u funkciji Hrvatske države i hrvatskih građana. Ali očito je da postoji nešto što je, da li samo po sebi, da li nekim rodjačkim odnosima ili nekim drugim odnosima se izuzima iz toga i da ne kažem neopravdano zauzima neke druge pozicije. 3% Maastricht. Je, ali i Francuzi, i Italijani, na kraju krajeva jučer sam gledao na TV, Nijemci isto govore sad o povećanoj potrošnji, nema više mjera štednje, idu sa dodatnim ulaganjima u potrošnju, doduše u obrazovanje, u istraživanje, u prometnu infrastrukturu. To je jučer bilo u informativnim emisijama, prenešeno, vjerojatno istini. Ne može se štediti kad se nema. Ja i dalje tvrdim, ne možemo štediti kad se nema, ali u onom smislu da imamo za neka druga vremena. Kad se ima, onda se štedi za neka druga vremena, odnosno u našem slučaju se vraćaju dugovi. Ali ako želimo nešto pokrenuti, stvoriti nešto što može vraćati eventualne dugove, onda moramo se na neki način i zadužiti, doći do tih novaca. Da li je to kroz onih 5 milijardi eura što sam ja spomenuo, 4-5, ne znam koliko ispada. Hvala lijepa. Izračun. Hvala vama. Poštovani zastupnik Dražen Đurović, replika. Hvala. Pa vi ste kolega spomenuli primjer Japana, koji ima vrlo visoku zaduženost i bez problema funkcionira, nema veze sa obi 60%. Sličan je primjer SAD, ali koji je višestruko zaduženo. Međutim, to su države u sasvim specifičnom geopolitičkom položaju u odnosu na Republiku Hrvatsku. Mi za razliku od SAD-a nemamo ni petu, ni šestu, ni sedmu flotu, niti pola Latinske Amerike ili Euroazije koristi hrvatsku kunu kao što koristi hrvatski dolar. Prema tome, američki dolar. Prema tome, dakle, mislim da su primjeri tih država apsolutno ono potpuno ne možemo se uopće prema njima ravnati. Također nisam siguran, iako stvarno nisam ekonomista, ima tih teorija koliko hoćete, da ikakav odgovor za Hrvatsku može biti zapravo u rastu potrošnje bez rasta proizvodnje. Kako god okrenemo, mislim da smo taj model već iskušali u proteklih 10, 15, 20 godina i utvrdili smo zapravo da rastom potrošnje zapravo samo povećavamo uvoz. Jer ne proizvodimo, dakle mi, kad bi mi mogli našu potrošnju usmjeriti na hrvatsku proizvodnju, onda bi taj krug mogao donositi neku dodanu vrijednost. Ali mi, sve što mi koristimo gotovo u ovom Hrvatskom saboru ili što koristimo u našim kućama, u našim uredima, na našim radnim mjestima, sve što nosimo, sve što jedemo, sve u čemu se vozimo, sve što nas okružuje zapravo nije proizvedeno u Hrvatskoj i ukoliko ćemo se mi zaduživati za to da bi to sebi namakli, mi zapravo samo povećavamo uvoz i sami sebi još dublje ukopavamo. Mislim da se zapravo na ovaj ili na onaj način ćemo se morati suočiti sa realnošću. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Mladen Novak. Hvala lijepo. Primjer Japana, SAD-a ili ne znam, neke druge zemlje nije naveden u kontekstu da bi se mi mogli uspoređivati, nego upravo iz razloga da kažemo da neki, da slikovito se dočara da određene brojke nisu nužno uvijek iste na različitim područjima. Nije isto 3% na privredu Njemačke, privredu Japana i 3% na privredu, ako još postoji, privreda Hrvatske. Što se tiče ove vaše dvojbe, rast potrošnje, ja sam rekao da, ako ste me dobro slušali, da očekujem od hrvatskih ekonomskih stručnjaka, bez obzira kojoj političkoj strani pripade, bez obzira
na ne znam ideološke razlike, da se stvori neki konsenzus da oko toga što bi to trebalo, nemoguće ostvariti konsenzus, ali barem što veći broj tih stručnjaka uključiti u to što bi to izvelo Hrvatsku iz krize. Pri tome vi tvrdite nema nešto što Hrvatska proizvodi da bi kroz potrošnju se to osjetilo. Vrlo malo, ali da bi se, to je upravo ono što sam malo prije odgovarao na jednu drugu repliku. Nedostaje ta strategija. Da imamo strateški planirano koje su to naše grane, u što želimo investirati, što želimo razvijati, onda bi to imalo smisla. Ali ovako bojim se da se sve radi stihijski i bez plana. Poštovani zastupnik Boro Grubišić, replika. Hvala lijepo. Poštovani kolega Novak, dakle ono što smo zaključili gotovo zajednički, da je rast BDP-a, odnosno rast proizvodnje, hrvatske proizvodnje, preduvjet za uopće pomake i za povećanu potrošnju za koju se vi zalažete u vašem izlaganju. No kako će rasti BDP kada ste sami naveli, kada je u Hrvatskoj na djelu nepotizam neslućenih razmjera, gdje se potpuno nestručni, nesposobni, nekvalificirani ljudi postavljaju, a postoji jedna nezajažljivost stranačka vladajućih da postave svoje ljude na sva moguća mjesta u Republici Hrvatskoj, i onda takvi vode i proizvodne tvrtke, proizvodne pogone, i naravno da takvi nesposobni, nekvalificirani ljudi za takva mjesta ili needucirani ne mogu, evo primjera Đuro Đaković u Slavonskom Brodu, pogledajte ko je bio direktor Đure Holdinga, Đuro Đaković, je li doveo Đuro Đakovića koji je proizvodna tvrtka u gubitak od 125, 130 milijuna kuna za godinu i pol dana. Strašno. Dakle, ta frendovska, trendovska i rodijačka veza koja dovodi naše kadrove u proizvodnim djelatnostima na rukovodeće funkcije ne može dovesti do rasta proizvodnje i do rasta bruto društvenog proizvoda. Ono što sam htio vam još nešto posebno istaći, da je s obzirom na zakonodavstvo Europske unije, Europska središnja banka centralizira, a time da kažem i usisava ovlasti Hrvatske narodne banke, pa je onda Hrvatska narodna banka će uskoro biti neovisna o Hrvatskoj kao što, Hrvatskoj državi kao što i sada je, a bit će ovisna o Europskoj središnjoj banci koja će zapovijedati putem single supervisory mehanizma što raditi u Republici Hrvatskoj. I to je nažalost evo naš usud. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Mladen Novak. Hvala lijepo. Osvrnut ću se samo na onaj dio koji sam doduše govorio u raspravi. Zbog čega ne uspijevaju reforme? Upravo iz tog razloga što, nažalost, bez obzira, nema tu ovi ili oni, mi ili vi, ali da se konstantno dešava da se postavljaju po nekoj prijateljskoj, stranačkoj, kumovskoj, ne znam nija kakvoj vezi, postavljaju kadrovi koji pri tome odmah u startu pokazuju nerazumijevanje onoga gdje su došli. Sredina u kojoj su došli, nerazumijevanje je apsolutno, da budemo iskreni, baš ničeg. I čak ni to nije dovoljno da dođe do pravovremenih promjena, da se reagira, da se spase radna mjesta u konačnici. Vi ste spomenuli Đuru Đaković. Nisam imao namjeru spominjati nikoga, ali evo spomenut ću vam, jer to mi je sad palo na pamet, spomenut ću vam Gredelj tu u Zagrebu koji je evo prije par dana ostao bez dodatnih 250 zaposlenih, sad se sveo na nekih 600 i nešto ako se ne varam. A sjetite se kada je bila rasprava o tome, žurno ga moramo otjerati u stečaj da bi spasili tu firmu. Sad više ni HŽ Putnički prijevoz nema gdje proizvoditi one ugovorene niskopodne vagone, odnosno preuzet će to navodno Končar, samo ne znam na koji način će izvoditi onaj dio za koji nemaju tehnologiju. A s druge strane, izgubili smo gotovo 2000 radnih mjesta političkom odlukom. Hvala vam.